Dakle, kao što je kolegica Nikolić rekla, naš je cilj prevenciju vršnjačkog nasilja, učiti djecu od najranije dobi, od vrtića, u sustavu predškolskog odgoja, i ta ideja je plemenita ili nužna, ali ona pada na ispitu kada se shvati da 35 do 40% djece u Hrvatskoj uopće nisu upisana u vrtić. Posebno je situacija teška u gradu Zagrebu, o tome ću nešto reći poslije. Ako nema adekvatno plaćenih odgojitelja, psihologa, njegovatelja, pedagoga, onda cijela priča nema smisla. Hrvatska se obvezala u rezoluciji Vijeća Europske unije o strateškom okviru po kojoj će do 2030. godine 96, najmanje 96% djece u dobi od 3 godine do uključivanja u sustav obrazovanja biti upisano u vrtić. Hrvatska je svjetlosnim godinama, nažalost, daleko od toga cilja. Ministar Fuchs, iako najavljuje nekakav fond za izravnanja, zapravo očito odgađa problem do njegovog nasljednika i vidimo da se po tom pitanju zapravo ništa ozbiljno ne radi. Jedinice lokalne samouprave same nisu u mogućnosti financirati hladan pogon, dakle trošak djelatnika, i zato smo mi predložili upravo na toj ideji da se sustav predškolskog odgoja zapravo napravi po uzoru na obrazovni sustav, to jest da plaće njegovateljima, odgajateljima, pedagozima u vrtićima preuzme država. Jer ako država želi 96% upisane djece u vrtiće, onda mora adekvatno, pogotovo kad je u pitanju izjednačavanje standarda odgajatelja, na to odgovoriti. Hrvatska je mala zemlja, mi nismo veliki ko Rusija, Kina ili neka druga zemlja koja ima ogromne regionalne razlike. Dakle, u Hrvatskoj živi 3,8 milijuna stanovnika, mi smo tako veliki kao Madrid, kao Berlin, kao predgrađa nekih velikih gradova, kao predgrađe Pariza, pola predgrađa Pariza. Prema tome, nema nikakvog razloga da se u Hrvatskoj taj sustav ne centralizira, odnosno da se plaće isplaćuju pod jednakim uvjetima odgajateljima, bez obzira da li oni žive u Osijeku, u Splitu, u Babinoj Gredi ili Viškovu. Kad smo kod Viškova, to je općina u kojoj je jednaka cijena za privatne vrtiće i za državne, odnosno gradske vrtiće. Tamo je naša načelnica Sanja Udović kompletan svoj rad podredila jednakim mogućnostima za svako dijete, i tako bi trebalo biti u cijeloj Hrvatskoj. Nažalost, u gradu Zagrebu prvo to nije. Roditelji plaćaju cijenu za privatni vrtić u gradu Zagrebu od 2200 kuna. Ona je se povećala prošle godine, najavljuju povećanje i ove godine, dok se u gradskim vrtićima, javnim vrtićima, cijena kreće na razini 600 kuna. To je velika nepravda prema roditeljima koji nemaju veću plaću od ovih koji su upisali svoju djecu u gradske vrtiće. Jednostavno nemaju, ali su prisiljeni upisati u privatne vrtiće kojih ni čak nema dovoljno. Tu je, ne znam, stiglo roditeljima i neki dan pismo od ovog dječjeg vrtića Mali istraživač u Središću, gdje se pozivaju na grad Zagreb i na povećane troškove u gradu Zagrebu, na povećanje plaća u gradu Zagrebu, i koriste to kao izgovor da bi za dodatnih skoro 50 eura mjesečno povećali trošak roditeljima. To je nedopustivo i neprihvatljivo. Stoga smo mi kao socijaldemokrati predložili povećanje subvencija za privatne vrtiće, baš po uzoru na općinu Viškovo, gdje naša Sanja Udović zapravo ne diskriminira ni djecu ni roditelje po jednoj osnovi, nego upravo predlaže jednostavno financiranje koje je jednako za sve, bez obzira da li djeca idu u privatne vrtiće ili javne vrtiće. Također, ono što smo predložili Vladi Republike Hrvatske je da se i privatni subjekti mogu javiti na nacionalni program oporavka i otpornosti, to jest sudjelovati u natječaju za financiranje iz europskih sredstava. Vlada to drži za svoje načelnike iz HDZ-a, koji obično vrtiće završavaju po duplo većoj cijeni nego što to zaista i koštaju, a mi želimo da u tu utrku se uključe i svi privatni poduzetnici koji jednostavno mogu po puno konkurentnim i manjim cijenama izgraditi svoje objekte i nakon toga pružiti uslugu djeci odlaska u vrtić, gdje bi lokalna samouprava, kao u općini Viškovo ili nekim drugim uspješnim općinama u Hrvatskoj, garantirala jednostavno subvenciju kako bi djeca mogla ići u vrtić. To smo predložili, naravno odgovora od Vlade još uvijek nema. No, na ono što ću se posebno osvrnuti je na nešto što upozoravamo, trubimo, molimo, kumimo već zadnjih 6 mjeseci. Dakle, mi smo Ovo je treći ili četvrti okrugli stol, četvrti kad je u pitanju pitanje predškolskog odgoja. Zašto? Zato jer put u život počinje prvim korakom. Za nas socijaldemokrate to je iznimno važno pitanje. To pitanje je prepoznala Europska unija jer je jednostavno stavila u svoju rezoluciju nužnost upisa djece u vrtiće, jer kad su djeca upisana u vrtiće, kad djeca idu u vrtiće, od malih nogu tada su uspješnija u školi, a kasnije su uspješnija u životu. Ne radi se to zbog ničeg drugog. Jednostavno povećavamo šanse djetetu da bolje brine o svom životu i svojoj obitelji kasnije. Ključan problem u gradu Zagrebu čeka nas na ljeto. Na ljeto ove godine, kada će zbog ukidanja mjere roditelji odgojitelja, kojima je obećano, tim majkama je obećano da će moći pravom prvo upisa upisati svoju djecu u vrtiće, nastati veliki pritisak na zagrebačke vrtiće. Riječ je o 5000 djece u sustavu predškolskog odgoja koje bi trebala doći kao novi polaznici. Prošle godine smo imali 3700 djece koje nisu upisana bila u zagrebačke vrtiće u 9. mjesecu. Dio njih je upisao u privatne vrtiće. Dakle, mi ćemo sad u 6. mjesecu imati situaciju u gradu Zagrebu da jedno 6000 djece neće moći upisati zagrebačke vrtiće. Imat ćete revoluciju na cesti. Ja vam to sad govorim odgovorno jer to je nešto što se približava. Činjenica je da grad Zagreb je u zadnje 2 godine trebao napraviti pripreme da se jednostavno poveća broj vrtićkih kapaciteta. Što su napravili? Ništa. Dakle, Zagrebački Pinokio je opet lagao, najavljivao je investicijski tsunami. Podsjetit ću na rečenice koje su izlazile sa govornice Gradske skupštine da će 2023. godina biti nezaboravna za grad Zagreb, da se pokreće investicijski ciklus kakvog Zagreb nikada nije vidio i da će biti 3 puta više kapitalnih ulaganja u objekte društvenih djelatnosti, pogotovo vrtiće, škole i zdravstvene i kulturne ustanove. I zaista, 2023. godina biti će godina kakvu Zagreb u investicijskom smislu nikada nije vidio, jer se ništa neće ni vidjeti. Ništa se neće ni vidjeti zato jer je tek dovršen Bandićev bivši projekt Dječjeg vrtića Kašina, 2 još stoje, Ivanja Reka i Odranski obrež, a od novih projekata nema ništa. Da ne govorim da prostori mjesne samouprave koji su trebali biti prenamijenjeni, koji po mojem osobnom mišljenju i nisu trebali biti pretvarani u gradske vrtiće, stoje prazni, neiskorišteni i pitanje je koliko su statički sigurni. Dakle, bilo bi bolje pričekati ulaganja i raspisati natječaje kako bi se na vrijeme pripremila projektna dokumentacija, izveli radovi i da se početkom 2024. godine sagrade novi vrtići, a ne da se ovi obnavaju, jer očito ova gradska vlast nije sposobna te gradske vrtiće niti obnoviti, niti prenamijeniti namjenu zgrada mjesne samouprave, niti izgraditi nove, to se vidi. Dakle, u Zagrebu se ne događa apsolutno ništa i to je jedan od razloga zašto će nekoliko tisuća roditelja u 6. a onda i u 9. mjesecu kada će to kulminirati, jednostavno svoju djecu neće moći upisati u vrtiće. Imat ćemo ozbiljan problem, ja na to na vrijeme upozoravam, kao što i grad Zagreb i HEP danas imaju ozbiljan problem sa puknućem magistralnog vrelovoda. Zašto to govorim? Zašto? Zato jer se dok traju međusobne optužbe, tko je zakasnio, odnosno tko je kriv, mi možemo konstatirati samo činjenice. Prva činjenica je da su cijevi u Zagrebu, bez obzira je li riječ o vrelovodu ili o vodoopskrbnoj mreži, dotrajala. Druga činjenica je da se prošle godine nikad manje vodoopskrbnih cijevi nije obnovilo u zadnjih nekoliko godina. To je druga činjenica. Treća činjenica je da je stigao odgovor od ministra vezano za korištenje europskih fondova u sustavu vodoopskrbe i odvodnje. Znate koliko su povukli? 0 kuna. Niti su prijavili jedan jedini projekt za obnovu vodoopskrbne mreže, potpisan ministar Šime Erlić. Na pitanje koje sam uputio, vrlo jasno i nedvosmisleno je dao odgovor da ova gradska vlast zapravo uopće nije prijavila niti jedan projekt kad je u pitanju obnova vodovodne mreže. To samo govori u kakvom rasulu se trenutno nalazi sustav vodoopskrbe u gradu Zagrebu, a potvrda tome je što je bivši direktor vodoopskrbne i odvodnje morao otići zbog nesposobnosti, odnosno sam gradonačelnik Pinokio Tomašević ga je smijenio. Ono na što želim upozoriti da je problema u glavnom gradu Hrvatske jako mnogo, to vjerojatno sada vama nije zanimljivo, biti će vam zanimljivo kada ti problemi počnu kulminirati, poput ovog problema koji nas čeka kad je u pitanju sustav predškolskog odgoja.